Tema današnjega dana – mjesec, Šri Krišna. Mjesecom na duhovnoj razini vlada Šri Krišna. Vede slave Krišnu kao izvorni oblik Boga budući da u tome obliku razotkriva najpovjerljivije vidove svoje razmjene sa živim bićima. Krišnini odnosi prema stanovnicima Seoceta Vrindavane u sjevernoj Indiji puni su ljubavi te su ovjekovječeni kako u indijskoj epskoj književnosti, tako i u pjesmama i filozofskim dijelima najvećih indijskih filozofa. Njegovo je filozofsko remek dijelo, Bhagavad Gita, ušlo u red vječnih klasika svjetske književnosti kao jedna od najvećih knjiga mudrosti. U Bhagavad Giti Šri Krišna naučava bezvremensku istinu o jogi, vječnosti duše i putu predanosti Bogu. Šri Krišna se rodi u kraljevskoj dinastiji koja potječe od Čandre, poluboga mjeseca, te je stoga prirodni duhovni vladar mjeseca. Ako se Šri Krišna obožava odgovarajućom mantrom, može se ojačati mjesec i preobraziti njegovu potencijalnu negativnu energiju u pozitivnu. Budući da su jačanje mjeseca i sunca u horoskopu neke osobe najvažnije zadaće, obožavanje Krišne stoga je jedno od glavnih sredstava ispravljanja u vedskoj astrologiji. Odgovarajuća mantra, osim imena Rame i Krišne, sadrži i riječ Hare, koja se odnosi na žensku energiju Boga. Ta mantra time istovremeno jača sunce i mjesec, te uzdiže svijest na stupanj duhovne percepcije. Prvenstveno preobražuje karmu, te nadahnjuje ljude da djeluju u skladu sa svojom izvornom prirodom dharmom. Šri Krišna se obožava sljedećom mantrom. Hare Rama Krišna. Ako budete glasno ili umu recitirali tu mantru po 108 puta svakog jutra nakon ustajanja, um će se osloboditi svih mentalnih uznemirenja i smetnji. Osim toga, jačat će se sunce i mjesec, te će se njihovi eventualno negativni utjecaj u horoskopu neke osobe preobraziti u pozitivne. Ta se mantra stoga u nekim astrološkim tradicijama smatra jednim od najvažnijih sredstava ispravljanja uopće. Osim toga može se obožavati Krišnina jantra uz recitiranje mantre. Mantra Šri Krišna, Hare Rama Krišna.